Zujanje i jezik pčela moglo bi nas što šta naučiti. Naprimjer, kako se riješiti gužve u prometu. Ponašanje koje imaju pčele primijeniti na nekakve tehničke sustave. Razlog zato što pčele sve rade decentralizirano. Same se usmjeravaju, a opet posao obavljaju usklađeno i točno. U košnici svaka pčela zna što treba činiti bez da joj neka centralna glavna pčela govori kako da stvar funkcionira. A tako bi trebale funkcionirati i stvari u prometu. Naprimjer, umjesto da se semaforima upravlja iz jednog centra, oni bi se mogli sami prilagoditi gužvi na cesti. Ako je na nekom dijelu grada gužva, ne treba neka centralno mjesto koje će sad primijetiti tu gužvu i donijeti odluku što se treba učiniti, nego na samom licu mjesta se može riješiti problem. Informatičari sa Zagrebačkog fakulteta za ovaj projekt dobili su oko 5 milijuna kuna. Pčelinji svijet proučavaju s austrijskim biolozima. Znači, ono što ovi uređaji mogu je proizvoditi neke signale koji su pčelama interesantni, odnosno za koje je poznato da pčele na njih reagiraju. To su između ostalog toplina, vibracije i svjetlost. U petogodišnji projekt uključeni su i znanstvenici iz Francuske i Švicarske. Oni rade istu stvar samo na ribama. Pčelina strana i riblja strana bave se istim stvarima. Znači, žele pronaći te neke uzorke u ponašanju životinja. Želimo znači napraviti uređaj koji će moći te uzorke detektirati. Detektirati i primijeniti u svakodnevnom životu. Uz znanje ovih znanstvenika, ribe i pčele mogle bi nas naučiti kako učinkovitije raditi.